Mostar danas nastavlja se muslimanska agresija na Hrvate i tako je već nekoliko dana. Dovoljno vremena i za pitanje zašto je Mostar planuo. Planuo je po planu, reći će vam na svakom koraku zapovjednici HVO-a. A kao dokaz podastrijeći i brojne dokaze, naročito one dokumente koji su zaplijenjeni prilikom uzimanja zgrade Vranice u kojoj je bilo i zapovjedništvo takozvanog 4. korpusa muslimanske vojske. Ovo je zahvala sa potpisom zapovjednika, bolje reći komandanta, jer tako se uglavnom i potpisuje, Arifa Pašalića. Zahvaljuje evo na zasluzi za oslobođenje Mostara, i to s datumom 11. svibanj 1993. Baš lijepo, samo i da se zna od koga je to bilo planirano oslobođenje Mostara 11. svibnja. Vjerojatno od Hrvata i HVO-a. Nije ni čudo, jer taj Pašalić je tek prišao lani 19. svibnja iz ZNA onima koji su od četnika oslobađali Mostar. Oslobađali Mostar od ondašnje Pašalićeve vojske. A ovo je karta komandanta Pašalića zapljenjena također u Vranici, iz koje je mnogo toga vidljivo. Točno su ucrtane pozicije napada muslimanske vojske na Konjic, Jablanicu, Prozor, Srednju Bosnu, Mostar. Dinko Zebić to i pojašnjava. Do sada smo više navrata govorili da se radi o isplaniranoj akciji muslimanske vojske na područja gdje žive Hrvati, odnosno na hrvatske provincije. Ova vojna akcija ima političku pozadinu, a cilj joj je okupirati područja, protjerati Hrvate sa područja koja su pripala hrvatskoj provinciji, i to je vidljivo iz dokumentacije koja je zaplijenjena u zapovjedništvu 4. korpusa i radne karte komandanta 4. korpusa gospodina Arifa Pašalića. Iz karte je vidljivo da su muslimanske postrojbe iz reona planine Igman, koje su bile okrenute prema Srbima, sada izvršili manevar pravcem Konjic, Jablanica, Mostar sa ciljem protjerivanja hrvatskih postrojbi sa ovog područja. Iz borbenog izvještaja koji je poslat 17.4. gospodin Ramić Esar, pomoćnik komandanta 4. korpusa za operativno nastavne poslove, između ostalog iznosi: nastojimo što prije završiti posao u Konjicu, a zatim sa svim brigadama krenuti u protivudar u dva pravca, i to Konjic, Jablanica, Mostar, i drugi pravac Konjic, Prozor i Rama. Samo da ne bude zabune, nije ovo operacija nekih ekstremista koji su zaveli narod, niti je to plod nekog zavađanja naroda. Ovo je politički koncept građanske, čitaj muslimanske države, za koju se Izetbegović usprkos i potpisima na Vensovenov plan i one brojne parafe na sporazume u Zagrebu očito ne odriče. Jednostavno kazano, ne želi da Bosnu i Hercegovinu drugačije vidi nego kao muslimansku, odnosno građansku državu. U pravu su oni koji kažu da su rezoniranja jasna. NATO će pobijediti Srbe, a mi ćemo Hrvate. Buknulo je Senas u Prozoru. Tada je Zejnil Delalić, ovlašten prethodno da povuče muslimanske postrojbe sa prozorske crte obrane prema četnicima, i to ovlašten iz Sarajeva, započeo u ovom gradu s ciljem da se slomi kičma Herceg Bosne. A taj pršen te kičme bio je Prozor. Kada se to ne uspjeva, onda na red dolazi Gornji Vakuum. Utvrđuje se zatim Jablanica kao polazište napada na Prozor, a potom i Mostar. Zamislite da su ovakve utvrde ugrađene pred Srebrenicom, Žepom, Koljević poljem, da su Izetbegović, Halilović i Pašalić i tako dalje tamo imali 35.000 bojovnika kao već mjesecima u hrvatskim provincijama, gdje u stvari i nema četnika. Što bi bilo? Zna se. A tako se lako zaboravilo ono što je tako reći do juče uradio hrvatski narod i Herceg Bosna i Hrvatska upravo za muslimane. Danas Hrvati Konjica, Jablanice i Travnika doživljavaju oni isti egzodus kao muslimani lani od četnika, samo Hrvati danas od muslimana. Kako je teško shvatiti da žrtva postaje agresor, prijatelj, neprijatelj. Ovo je nož u leđa što smo sve učinili za muslimanski narod. Naoružali, najeli, napili, dali im sve, primili izbjeglice i sad ne valjamo. Ali šta ćete, mora se raditi, idemo, život dalje. Sve za hrvatsku zajednicu, Herceg Bosnu dajemo mi borci i borit ćemo se do zadnjeg momenta. A evo prijatelju, borimo se po drugi put za Mostar. Tačno u ova doba, možda otprilike prije godinu dana, od četnika, evo sad, od nekih grupa muslimanski, oslobodit ćemo ga opet, oslobodili smo ga prvi put, opet ćemo. Biće naš.